šefovima, suradnicima i svim dečkima iz Playboxa. Uspjeli smo napraviti ono što vjerujem da ste svi vi sa zanimanjem iščekivali, prvi istup Eduarda da Silve pred hrvatskim novinarima. Eduardo se odlučio svoj prvi intervju dati hrvatskoj televiziji. Mi mu se na tome posebno zahvaljujemo. U Londonu je bio Saša Sušec, obavio je taj razgovor i donosimo vam integralni razgovor i prvi intervju Eduarda nakon ozljede. Prije samo 7 dana ovdje u sjevernom Londonu predstavnici svih hrvatskih medija čekali su ispred ove kuće da Eduardo da Silva dođe iz bolnice. Danas, 11-12 dana nakon što mu je slomljena noga, nakon što je 25. rođendan proslavio u bolnici, hrvatska televizija uspjela je dobiti ekskluzivni intervju s Eduardom da Silvom uz pomoć njegove marketinške agencije Playbox. Kako se osjeća danas i psihički i fizički nakon ovog prvog perioda, nakon što mu je slomljena noga, sada ćemo provjeriti u njegovoj kući gdje živi sa svojom obitelji. Eduardo, prije svega puno ti hvala za ovaj ekskluzivni intervju koji si dao hrvatskoj televiziji i naravno prije svega reci nam kako se sad osjećaš 11-12 dana nakon tog starta. Evo, mislim da puno mi je lakše ovaj trenutak. Evo ga, osjećam se puno bolje, ali sam se oporavio u glavi i evo, sad treba zaboraviti ovo što je prošlo i sad ću biti, evo, toliko pola godine i bitno neću vidjeti nogomet. Na drugu stranu bit ću sa svojoj obitelji. Možeš li nam malo opisati taj duel, što se tamo dogodilo? Mi smo svašta čuli, svašta se pisalo, kako je to sve izgledalo tamo na terenu? Ja mislim da u tom trenutku kad sam ležao na pod, kad sam gledao svoj, naravno, nogu, ne ovako, na kratko, i onda kad sam vidio, nisam mogao vjerovati, onda sam krenuo glavu na drugoj strani i nisam htio više pogledati, samo sam to sjećam točno i meni u tom trenutku kad se hvatila panika, bio sam nervozni, strah i svaki korak do bolnice koji sam išao, u tom trenutku sve mene bolilo, ne znam šta bi i tako. To je bila navodno i sjajna reakcija Arsenalovih liječnika i tog fizioterapeuta Gerija Levina i Gilberto je navodno došao pomoći oko prevođenja. A je, sigurno je, da. Oni su htjeli u tom trenutku mene mobilizirati stopalo i onda došao Gilberto prevoziti što sam trebao raditi. I ovaj trenutak nisam točno znao, nisam razumio ni Gilberto točno, nisam htio niko slušati, ne znam gdje je meni bila glavi, ali ja mislim da to sve je prošlo kako trebalo. Bol bila je nepodnošljiva? Ne mogu te reći, sigurno je bilo bol, ali mi sam više bio panika, nervoz. Pa ne mogu sjetiti baš bola. Da, kažu, čitao sam neke izjave nekih igrača da si prebrz jednostavno, pa da si toliko brzo gurnuo tu loptu da niko inače ne bi stigao gurnuti još tu loptu, pa je došao. Da, to jesam bio. Već sam prije njega na loptu i evo, kad sam htio maknuti svoj stopal, on već ostavio ovaj John, kako se to kaže, i to tako se desilo. Ali nisam se nadao da će baš otići kako ispalo. Tako ispalo da mislim da to ružno izgledalo. Tako svi kaže, što god se čuje na mobitel, kaže nemoj to gledati. I zato i ne gledam i ne želim. Izgleda stvarno, engleski naslovi su bili nogometni horor, stravično izgleda stvarno. U tom trenutku se desilo sa mnom, kad sam imao svoju težinu nogu totalno na zemlji, onda da sam imao bar u zraku, ne bi bilo ništa. Bio bi običan faul i to je to. Cijeli svijet su obišle te stravične snimke. Jesi li ti pogledao tu snimku? Jesi vidio te fotografije? Pa ti sam kaže, nisam gledao sliku, ali sam gledao sliku sam kako ležim
sa leđom, ne, ovako su pokazali sliku i u tom trenutku je uopće ne razmišljam ni gledati snimku, ni ništa. Općenito ne gledam baš ni nogomet kako treba. Evo, jednu do Arsenal utakmice. Jesi li vidio što je Kaka izjavio i on je tražio sudačku protekciju i zaštitu jer izgleda da su ti vrhunski igrači stalno u opasnosti od takvih pogibeljnih starteva? To sam čuo od njega, ne mislim da ima potpuno pravo. Ja mislim da se to desilo sa nekim drugima. Sigurno i meni bi bilo nekako težak i ne bi bilo isto, ne. Evo, mislim da ima potpuno pravo i vidjet ćemo što će biti u budućnosti. Misliš da je nogomet sada postao zaista jedna takva gruba igra i koliko tu veze imaju treneri i menadžeri vodstva kluba koji od igrača traže da po svaku cijenu dobiju utakmicu pa se događaju ovakve nesreće? Dobro, mislim da svaki želi pobijediti. Naravno kad dođe na terenu svaki daje 100% koliko može i to se desi. Tak slučajima 100 puta sigurno u tjednu na utakmici i mislim da se to može desiti. Što sad slijedi? Kada krećeš na rehabilitaciju? Koliko ćeš dugo nositi još ovaj gips? Evo, gips ću imati još najvjerojatno 4 tjedna i onda ću vidjeti. Bit će klub organizirati nešto što se tiče rehabilitacije i najvjerojatno će to početi za mjeseci 10 dana negdje, otprilike. A da li se zna gdje ideš prvo na rehabilitaciju? Mi smo dobili informaciju da je to u Brazilu. Da, mislim da najbliže tamo u Brazilu, Rio de Janeiro. Tamo su oni mi preporučili kod doktor reprezentacije iz Brazila koji radi tamo, ima svoj centar rehabilitacije. Tamo Ronaldo isto liječi. Da, to se zna liči Ronaldo, Ronaldinho, Roberto Carlos, Julio Batista. Svako malo dođe tamo i koji su lakše ozlijeđeni na tjedan, 2 dana tamo da se oporavi i vraća se u Europu. Pa dobro, bar ćeš biti blizu kući. Pa bit ću blizu kući, veselim se ovako na drugi način, što će biti u svojoj obitelji i roditelji. Evo. Dobro, vidim da si i ti dobrog raspoloženja i da si to sve prihvatio, da si shvatio ozbiljno. Kako si to uspio? Pa jesam, mislim da to sam već prije rekao, ne, desi se, ali evo, baš se to dogodilo samino. Bio sam tada još jedan žrtava i mislim da se to desi. Naravno da sad kad najvažnije je biti naravno uz obitelji, naravno uz prijatelji, familije ovako, koji su najbliži, koji da ti daju podršku i to mislim da to je, osjetio sam se puno bolje. Pa to sam baš ti reći, sigurno ste pomogli i sve brojne poruke, podrške i navijača tvojih i suigrača klubskih i reprezentativnih i trenera. Stvarno je cijela Hrvatska. Je, puno su im dali podrška, puno ljudi. Evo, baš sada želim imati i trenutku da se zahvalim. Taj podrška i sigurno to će biti bolje za mene da se vratim. Naravno da se neću požurivati, ali sigurno ću se vratiti, ali ne mogu ti reći da ću se vratiti jače ili slabije. Samo se želim vratiti i da igram isto što igram kao i do sada. Kako je tvoja obitelj proživjela sve ovo i prošla sve ove trenutke koji su sada ipak iza vas? A dobro, sigurno ne. Supruga mi je sigurno bila osjećala se gori nego mene. Ja sam morao smirivati i ne samo supruga, nego i svi ovako u obitelji, ovako da nije da sam htio smirivati, nego da malo da sve će biti u redu, da treba to zaboraviti i razmišljati sada da smo svi zajedno, da budemo jači.